Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, počinje regionalni dnevnik. Ostanite s nama, evo što danas donosimo. Fizički napad na vjeroučitelja elektrostrojarske škole u Varaždinu izazvao prosvjed nastavnika diljem Hrvatske. Prosvjedovala i pitomačka srednja škola Stjepana Sulimanca. Berba jabuka u punom jeku, proizvođači zadovoljni urodom, nezadovoljni otkupnom cijenom. Nijedan početak nije lak, pripremam se da budem đak. Slatinska udruga Vretenac pomaže djeci u pripremama za školu. Nakon što je od strane školskog psihologa pozvan na razgovor zbog težeg kršenja kućnog reda škole, učenik drugog razreda srednje elektrostrojarske škole u Varaždinu fizički je nasrnuo na nastavnika na satu vjeronauka. Škola je odmah reagirala, učenik je izbačen, a o svemu su obavještene mjerodavne službe. Nezavisni sindikat zaposlenih u srednjim školama Hrvatske nasilje je oštro osudio, te pozvao nastavnike na protest, kojem se odazvala i pitomačka srednja škola Stjepana Sulimanca. Nekoliko dana uoči Svjetskog dana učitelja, fizički napad. Na nastavnom satu vjeronauka u Varaždinskoj elektrostrojarskoj školi učenik drugog razreda nastavnika je udario nogom u glavu. Da je vrijeme da se takvom nasilju stane na kraj, poručuju nastavnici u srednjim školama diljem Hrvatske. Danas nismo otišli na prvi nastavni sat i da na taj način tim neodlaskom na nastavu ukažemo na nepravilnosti koje se događaju u našem sustavu. Mislim da je jako važna reakcija svih nas u obrazovnom sustavu, svih čimbenika, ne samo nastavnika. Mislim da je jako važna reakcija u smislu solidarnosti i podrške kolegi, školama i da se svi zajedno u ovakvim trenucima nađemo i da se o tome progovori i u medijima i da se ne šuti i da se nastoji spriječiti buduća takva nemila ponašanja. Nastavnici pitomačke srednje škole na prvi nastavni sat kasnili su 15 minuta, no ipak su ga održali. Smatraju kako se šutnjom i nedolaskom na nastavu neće ništa promijeniti. O problemima tvrde treba govoriti, zbog čega je svaki nastavnik učenicima pročitao priču o nasilju. U tom tekstu smo na neki način se osvrnuli na općenito o nasilju, o žrtvama nasilja, o sankcioniranju napada. Naravno, cilj je da se to nikada više nikome ne dogodi, ali u svakom slučaju tekst govori o nenasilju. Nisam mogla ne sjetiti se 2001. godinu kada je isto tako u Varaždinu u rudarsko-tehničkoj školi hicima iz pištolja ubije nastavnik koji je zaključio učeniku treću negativnu ocjenu. Od te 2001. godine nasilje je eskaliralo. Prikrivanje bi upravo pridonijelo nestabilnosti, odnosno pridonijelo da se tako nešto stalno možda generira, ali ovo je, velim, najbolji način da se upozori javnost i da se svi solidariziramo. Jer agresija se u školama, upozoravaju, više ne smije ponavljati. Nastojali su nastavnici davnih dana tome pridonijeti, no sluha za njihove prijedloge, tvrde, nije bilo. Žrtve nasilja vrlo brzo budu zaboravljene, a sankcije ne budu dostatne, a da smo uspjeli u ideji i inicijativi koja je bila 2013. godine da u izmjene zakona o srednjem školstvu ugradimo članak kojim se napad na nastavnika jednako tretira kao napad na policajca, odnosno bilo koju službenu osobu, kojom se propisuje kazna od 6 mjeseci do 3 godine zatvora. Mislim da bi ta sankcija daleko više pomogla nastavnicima. Hoće li posljednji događaj uistinu biti posljednji i hoće li Ministarstvo znanosti i obrazovanja u školstvo unijeti promjene koje će poboljšati status svih djelatnika obrazovnih institucija, tek ostaje za vidjeti. U Virovitičko-podravskoj županiji jabuke se uzgajaju na oko 200 hektara. Zbog dobrog zemljopisnog položaja mogle bi se, smatraju voćari, uzgajati i na većim površinama. No proizvodnja posljednjih godina stagnira. Uzrok mnogi vide u niskoj cijeni jabuka. Primjerice, ove godine kilogram jabuka prve klase otkupljivači plaćaju manje od 2 kune, a industrijsku jabuku više nikome ne mogu prodati, jer prerađivači su svoje potrebe već zadovoljili. Zbog toga će tone i tone tog najučestalijeg voća u Hrvatskoj propasti.
U voćnjacima Dalibora Mioka u Čemernici kod Virovitice berba jabuka u punom je jeku. Od 4 hektara 2,5 su u punom rodu. I u njima za berače ove godine pune ruke posla. Unatoč kišnoj godini koja pogoduje razvoju fuzikladije, odnosno krastavosti jabuka, u ovom voćnjaku urod je zdrav. Mi smo se uspjeli obraniti od toga. U promilima se može vidjeti koliko ima bolesnih jabuka, plodova, a urod je zadovoljavajući i kvaliteta je vrhunska. Ubraće očekuje oko 140 tona kvalitetnih jabuka, a takav je prinos ističe bolji i od europskog prosjeka. Recimo na ovoj baš tu plantaži, tu ima neki puni rod, 0,6 hektara, tu mislimo da će biti preko 50 tona. To je znači po hektaru i 80 tona jabuka. A to da bi postigli morate imati vrhunsku proizvodnju i mi imamo navodnjavanje, kroz navodnjavanje puštamo gnojiva, zaštitna sredstva vrhunske kvalitete, tako da na taj način i znanje i na taj način vi možete imati vrhunske prinose. A kad je prinos vrhunski, i berači su zadovoljni. Nije teško, lijepo je dok su tak lijepe, ali ide polako. Nije teško. 7-8 sati recimo beremo i jedan berač do 1200 kila, 4 ova boksa može nabrati. Bere se i u voćnjacima Davora Krznarića u Virovitici i Suhopolju. Na 15 hektara jabuka urod je, kaže, prosječan. U globalu imali smo problem sa pozebom. Bilo je tuče, bilo je dosta, sad evo, u zadnji ovih mjesec dana imali smo i 100 litara kiše u 2 dana, tako da to sve nas košta. Tako da jedna prosječna godina, međutim imam dojam da su trgovci napravili umjetnu veliku ponudu da bi smanjili cijenu. Većinu uroda obojica voćara predaće domaćem virovitičkom otkupljivaču voća i povrća s kojim surađuju već godinama. S oko 30% manjom otkupnom cijenom nego lani nisu zadovoljni. Cijena za prvu klasu je sad negdje 1,70 kuna za ajdaret. Ovo je neke sorte do 2 kune, što je u principu nezadovoljavajuća cijena, jer proizvodna cijena i po izračunu savjetodne službe je neke oko 2,40 kuna. Jel? Tako trenutno da radimo sa gubitkom. Jel? Nesigurno tržište na kojem cijenu određuju trgovački lobiji dodatno potresa i uvoz nekvalitetnih jabuka, iako se u Hrvatskoj proizvodi dovoljno za naše potrebe. Vi imate sada slučaj po lancima da dok mi ne počnemo brati, jabuke su 10 do 15 kuna. Mi čim počnemo brati, jabuke padaju na 4-5 kuna, što je neodrživo. Trenutno problem je sa industrijskom jabukom, jer cijena je toliko mizerna da srame u principu i reći. Koliko vam plaćaju? Pa oko 20 lipa kilo. A to nam nije dovoljno za manipulativne troškove da pokupimo, utovarimo i tako dalje. No nitko više, napominju, ni ne želi otkupiti industrijsku jabuku. Prerađivača je u Hrvatskoj malo, a oni su svoje potrebe već zadovoljili. Velik problem pri otkupu jabuka stvara i njihovo klasiranje. Primjerice, ova jabuka, njezin promjer je veći od 9 cm, što znači da ne spada u prvu klasu, nego u industrijsku jabuku. A ove godine industrijsku jabuku nitko ne otkupljuje, pa će ova jabuka, kao još puno njih iz ovog voćnjaka, završiti na podu. Što se kaže, griota je Boga, se to ne pokupi, ali ekonomski je neprihvatljivo, neisplativo. Jel? Bilo je, kažu naši sugovornici, i dobrih godina u proizvodnji jabuka kada se cjelogodišnji rad i trud isplatio. No treba, ističu, mijenjati puno toga u cijelom sustavu. Još uvijek su zaštićeni trgovci koji određuju sudbinu proizvođača i sve dok bude tako, domaći, kvalitetni proizvodi, poput ovih jabuka, neće imati sigurnu budućnost. O problemima s kojima se proizvođači jabuka svakodnevno susreću više donosimo u poljoprivrednoj emisiji Zlatna dolina u nedjelju u 12 sati. I na kraju donosimo priču o udruzi Vretenac iz Slatine, koja je svoj rad usmjerila na unapređenje kvalitete života djece i mladih s teškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom. Brigu za najpotrebitije dokazuju i svojim novim projektom Nijedan početak nije lak, pripremam se da budem đak, u kojem će pružiti stručnu pomoć djeci koja su u procesu odgode upisa u prvi razred i tako unaprijediti njihove vještine i znanja. Početnom konferencijom započeli su provoditi svoj najnoviji projekt, a briga za djecu njihov je prioritet.
Kroz tjedne radionice djeci i mladima s teškoćama u razvoju i osobama s invaliditetom poboljšati će život i pripremiti ih za školu. U aktivnosti projekta će biti uključena 15 djece koja žive u ruralnim područjima oko grada Slatine. Samim time će se projekt proširiti na Gradinu, Sopje, Novu Bukovicu i Mikleuš. Isto tako, kroz projekt smo uključili i djecu iz Virovitice koja se nalaze u odgodi. Važno je napomenuti, znači, da je to prvi takav projekt na području naše županije gdje će podršku i pomoć djeci pružati, znači, stručnjaci. Kroz svih 10 mjeseci djeci ćemo pružiti podršku kako bi što kvalitetnije uključili i adaptirali za početak škole. Projekt je financiran od Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, u okviru kojeg će se organizirati tjedne radionice u trajanju 3 školska sata. Tu su logopedske aktivnosti te grupe podrške za roditelje koje će biti kroz projekt održane 5 puta, znači svaki drugi mjesec, i tu imamo naše psihologe i pedagoge koji su tu zapravo da pruže podršku roditeljima te da ih informiraju o načinima i metodama rada sa djecom, znači doma, kad djeca izađu iz ovih prostorija. Imamo stručnjake svih profila, po tome smo možda i posebni, imamo i edukacijske rehabilitatore, logopede, pedagoga i psihologa. I evo, nastojimo se što bolje integrirati u život naše lokalne zajednice i pokazati da je svaka naša osoba vrijedna. Kroz 10 mjeseci trajanja projekta stručnjaci će unaprijediti vještine i znanja te razviti stupanj socioemocionalne zrelosti djeteta za polazak u prvi razred. Cilj projekta je djecu pripremiti za školu. Evo, znači, djecu koja su trenutno u odgodi, znači kroz različite aktivnosti, znači kroz razvoj fine motorike, razvoj intelektualnih sposobnosti, komunikacijske vještine, znači poboljšati te vještine kod djece, to jest razviti ih, te na taj način ih pripremiti za školu. Jer upravo su to, kažu, temeljne postavke ove udruge. Stvoriti uvjete za aktivno uključivanje i ravnopravno sudjelovanje svih osoba u društvu. Kada smo počeli sa radom sa starijim korisnicima, javljali su nam se i roditelji čija djeca imaju neke poteškoće u razvoju, tako da smo ju otformili odmah grupu za djecu, i kroz taj rad vidjeli smo da nam se ne javljaju samo roditelji djece koja imaju neku teškoću, nego roditelji djece koji pokazuju neku teškoću koja bi mogla biti rizik za neko daljnje ponašanje, i upravo se iz tog rodila ideja za ovaj projekt. Koji se vodi poznatom krilaticom iz Deklaracije o pravima djeteta. Čovječanstvo duguje djetetu sve najbolje što može dati. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja regionalnog dnevnika. Ponovno smo s vama sutra u isto vrijeme na istome mjestu. Do tada, lijep pozdrav!